desna staza 218, lijeva staza 203. Odličan start oba dvojice. Kaže sljedeće, vozač u desnoj stazi postigao je veću brzinu, ali džaba nije pobjedio vozač u lijevoj stazi koji je imao izlaznu brzinu 216, stazu je prošao za 10 sekundi i 71 stotinkom. Opet imamo Italijana protiv Japanca, za sad Japanac u bojem poziciji.